To je dogovor na razini parlamenta, ja se u to uopće nisam miješao, što se dogovori, tako će biti. Što ako bude odluka da vaši zastupnici parlamenta podrže Igora Rakupovca, s obzirom na podrobe izbore pokreta koji kažu da on da koalicije ne? Ma naći će se rješenje, ne sekirajte se za to. Sad nema dva tjedna ovakve nakon sabora, naš je sad fokus isključivo jedino da hrvatskim biračima prezentiramo najkvalitetniju i najbolju listu za Europski parlament i da pobjedimo na drugim izborima za redom u nešto malo većem razmaku od mjeseci po dana.